prigoda da još jednom austrijskom kancelaru zajedno sa potpredsjednikom vlade, ministrom unutarnjih poslova Davorom Božinovićem, koji je bio godinama prije nego što je bio kancelar, bio je ministar unutarnjih poslova i naravno sa ministrom Filipovićem pojasnimo što je Hrvatska sve učinila od 2016. do danas. Hrvatska je ispunila 281 preporuku koja se tiče 8 poglavlja Šengenskog akija. Hrvatska je dobila pozitivna izvješća i Junckerove komisije, 2 puta komisije Ursule von der Leyen, pozitivno mišljenje Europskog parlamenta, nakon što je izvijesti da je bio ovdje sa 534 glasa za. Prošloga tjedna nova komunikacija komisije, vrlo snažna potpora Hrvatskoj na temelju postignuća koja su u tom pogledu ostvarena. Mi smo ovom cijelom procesu vrlo jasno kazali, to sam rekao i u Pragu i Karlo i svim drugim kolegama na razini Europskog vijeća, ako ima bilo koja država članica koja ima bilo kakvo pitanje, pojašnjenje, razlog za koji bi eventualno postojala bilo kakva zabrinutost glede hrvatske spremnosti za Schengen, da smo spremni uvijek bilo koji detalj pojasniti i dodatno predstaviti. To smo učinili i danas, ne u kontekstu nekih hrvatskih specifičnosti kao problema, već jednog šire konteksta s kojim je Austrija suočena i mi smo iskazali veliko razumijevanje za tu situaciju, a ta situacija da se u Austriji vrlo snažno povećao broj tražitelja azila, općenito dinamika ilegalnih migracija, nezakonitih migracija preko ove tzv. Istočno-mediteranske i zapadno-balkanske rute se ove godine povećala, imamo oko 130 tisuća zabilježenih migranata. I s te strane smo itekako svjesni posebnih zabrinutosti i poteškoća s kojima se susreće i kancelarija i austrijska vlada u smislu velikog broja ljudi koji su na austrijskom teritoriju, a sve to nastavno na ljude koji su već ranije došli do velike krize 2015. i 2016. pa naravno i uz prihod brojnih izbjeglica i prognanika iz Ukrajine, taj jedan kumulirani efekt predstavlja sada situaciju s kojom je Austrija dnevno suočena i ta tema je prisutna i u političkom životu i u medijima i zabrinutosti na lokalnoj razini. Ono što je dobro i što smo zajednički utvrdili, da ti ljudi koji su došli u Austriju ne dolaze preko Hrvatske, već dolaze preko teritorija drugih zemalja i zajednički smo zaključili da će naravno Hrvatska visoko cijeniti potporu Austrije za članstvo u Schengenu, a da ćemo zajednički raditi na tome da se jačaju kontrole na vanjskim granicama Europske unije, osobito na ovom pravcu od Turske preko ili Grčke ili preko Bugarske, kasnije koje dolaze prema Srednjoj Europi ili prema Zapadnoj Europi, a isto tako u vezi ovih migracija koje su itekako identificirane i zbog čega je Austrija uspostavila zajedno s Mađarskom tješnju suradnju sa Srbijom, gdje je Srbija zbog svog fleksibilnog pristupa politici viznog režima postala također mjesto gdje dolaze ljudi iz trećih zemalja i nakon toga, nakon što dođu u Srbiju mahom avionom, idu dalje prema Zapadnoj Europi, a nerijetko završe i u Austriji. Tako da sam itekako zadovoljen sa današnjim susretom, sa velikim razumijevanjem i odličnim odnosima i potporom kancelara da Hrvatska pristupi šengenskom prostoru, a da onda kada Hrvatska bude članica šengenskog prostora zajednički radimo i prema Europskoj komisiji i drugim partnerima da se osnaži politika zaštite vanjskih granica te različiti oblici potpore onim zemljama koje imaju veći broj migranata na njihovom teritoriju.